Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Solarna eklipsa i mlad mjesec u ovnu. Šta nam donosi eklipsa 20. aprila i kakve promjene možemo očekivati u narednih 6 mjeseci? Astrolog Karić M. Leon. U četvrtak, 20. aprila ove godine, očekuje nas solarna eklipsa i mlad mjesec u ovnu, a dan poslije retrogradni Merkur. Solarna eklipsa kao astrološki događaj označava početak novog ciklusa u astrologiji i može nam donijeti značajne promjene u narednih 6 mjeseci. Smatram da solarne eklipse predstavljaju početak novog razdoblja, a mlad mjesec predstavlja novi početak i priliku za preuzimanje inicijative u određenom području života. Ova solarna eklipsa u ovnu donosi energiju koja nas potiče na akciju, hrabrost i odlučnost u ostvarenju svojih ciljeva. Ovan je poznat po svom dinamičnom, samopouzdanom i borbenom karakteru, što će biti naglašeno ovim događajem. Solarne eklipse u ovom znaku potiču nas da se oslobodimo svega što nas koči i da se usredsredimo na ono što nam je važno za nas. Kako će ova eklipsa uticati na nas u narednih 6 mjeseci? U nastavku vam detaljnije donosim moguće promjene u različitim područjima života. Posao i financije. Ova solarna eklipsa u ovnu može nam donijeti nova poslovna iskustva, prilike i mogućnosti za napredak u karijeri. Bićemo motivisani da preuzmemo inicijativu i učinimo ono što je potrebno da bismo postigli svoje ciljeve. Kreativnost, hrabrost i samopouzdanje mogu nam pomoći da ostvarimo svoje ambicije i da se probijemo do vrha. U financijskom području također se mogu pojaviti nove mogućnosti za zaradu i napredak. Međutim, ova eklipsa također može izazvati financijski stres i poteškoće, stoga je važno pažljivije planirati i upravljati svojim novcem. Ljubav i odnosi. Ova eklipsa donosi novi početak u ljubavnim i društvenim odnosima. Možemo se osloboditi starih veza i prijateljstava koja nas koče i započeti nove veze i prijateljstva koja nam odgovaraju. Bićemo motivirani da se povežemo s ljudima koji nas inspirišu i podržavaju u našim ciljevima. Ova eklipsa također može donijeti izazove u odnosima, posebno u vezi s kontrolom i dominacijom. Važno je da budemo otvoreni i iskreni u svojim odnosima i da izbjegavamo bilo kakvo manipulisanje drugima ili depuštanje da nas drugi manipulišu. Zdravlje i lični razvoj. Ova eklipsa može nam donijeti priliku za lični rast i razvoj. Bićemo motivisani da se bavimo svojim strahovima, blokadama i unutrašnjim konfliktima kako bismo postali bolja verzija sebe. Ova eklipsa također može donijeti promjene u našem tjelesnom zdravlju, stoga je važno paziti na svoje tijelo i zdravlje. Solarne eklipse i mlad mjesec u ovnu označavaju novi početak i priliku za lični i duhovni rast. Ova eklipsa može nam donijeti značajne promjene u karijeri, financijama, odnosima i zdravlju u narednih 6 mjeseci. Biće važno da budemo hrabri, odlučni i motivisani da iskoristimo prilike koje nam se nude. Također, važno je biti otvoren i iskren u svojim odnosima i paziti na svoje tijelo i zdravlje kako bismo postali bolja verzija sebe. Ova solarna eklipsa i mlad mjesec u ovnu će najviše uticati na osobe rođene u znakovima ovan, bik, rak, vaga, jarac i vodolija.
Međutim, to ne znači da ostali neće osjetiti njen uticaj, jer eklipse obično donose promjene koje utiču na sve nas, bez obzira na naš astrološki znak. Osobama rođenim u ovim navedenim znakovima, ova eklipsa i mlad mjesec u ovnu može donijeti različite promjene. Ovnovi bi mogli osjetiti jaku motivaciju i želju za napretkom u karijeri, ali isto tako mogu biti skloni impulsivnim odlukama koje im mogu donijeti i neke rizike. Bik. Bikovi bi mogli osjetiti veliku kreativnu inspiraciju i energiju, ali bi također mogli biti skloni sukobima u odnosima, osobito s partnerima. Rak. Raku bi ova eklipsa mogla donijeti priliku za produbljivanje odnosa s porodicom i prijateljima, ali bi isto tako mogla izazvati i unutarnju napetost i nesigurnost. Vaga. Vage bi mogle osjetiti povećanu borbu za ravnotežom i skladom u svom životu, ali bi također mogli biti suočeni sa izazovima u svojim partnerskim odnosima. Jarac. Jarčevi bi mogli osjetiti priliku za napredovanjem u karijeri, ali bi isto tako mogli biti izazvani na unutarnjoj razini i suočeni s različitim strahovima. Vodolija. Vodolije bi mogle osjetiti snažnu želju za društvenim angažmanom i aktivnostima, ali bi isto tako mogle biti suočene s nekim izazovima u svojim prijateljskim odnosima. Ukratko, ova eklipsa može donijeti različite uticaje i promjene, zavisi o astrološkom znaku i drugim uticajima u vašoj natalnoj karti. Astrolog Karić M. Leon, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.